pet, možda. Stara. Ja sam Jadranko Boras, veterinar u Zoološkom vrtu grada Zagreba. Jazavica Nikolina nađena je na području Markuševca prije 3 dana. Imala je neurološke ispade, vrtila se u krug, sumnjali smo na 2-3 moguće virusne bolesti, što smo ju uzeli uzorke, pa još nisu stigli, tako da ne možemo znati da li se radi o tim virusima. Ona je naglo poboljšala svoje stanje, u roku od 24 sata je počela normalno jesti, piti, neuroloških simptoma više nema. Sada ćemo vidjeti daljni tijek, paziti ju konstantno i vidjeti uopće u kakvom je stanju, te ukoliko bude u dobrom stanju, zadovoljavajućem zapuštanju u prirodu, pustit ćemo ju. U principu u okolici mjesta pronalaska.